Kada se odluke donose na brzinu ili bez pažljivog razmatranja, veća je vjerovatnoća da će dovesti do grešaka. Ishitreni postupci mogu stvoriti nepotrebnu patnju, kako za osobu koja se ponaša brzopleto, tako i za one koji su pogođeni njihovim postupcima. Ako ne zastane i razmisli, osoba može donijeti odluke koje dovode do bola ili daljnjih komplikacija koje su mogle biti izbjegnute pažljivim razmišljanjem. Brzopletost implicira nedostatak samokontrole. Kada neko djeluje brzopleto, ne uspijeva primijeniti disciplinu potrebnu da zastane, razmisli i donese razuman izbor. Za nas je samo savladavanje ključno za dobar život, a nepromišljeno ponašanje je znak neuspjeha u ovladavanju vlastitim impulsima i emocijama. Zato prva stvar za izbjeći je brzopletost. Loši ljudi su pojedinci kojima nedostaje vrlina, mudrost ili racionalnost. Prema stoičkim filozofima, ljudi koji ne uspijevaju da žive virtuozno, podliježući iracionalnosti, emocijama ili popustljivosti, su loši jer ne uspijevaju ispuniti svoj ljudski potencijal. Umjesto da donose promišljene odluke, niski ljudi djeluju impulzivno ili emocionalno, što dovodi do loših izbora i nedoličnog ponašanja. Ljudi koji su vođeni svojim lošim željama ili lošim impulsima često štete sebi i drugima. Takvi ljudi ne žive u harmoniji sa prirodom tako što se ponašaju iracionalno ili neetički. To stvara unutrašnji sukob i vodi do nesređenog, nesretnog života. To dovodi do patnje i sprečava pojedince da postignu istinski duševni mir. Druga stvar za izbjeći su loši ljudi. Ono što je zaista loše jeste neuspjeh da živimo virtuozno i etički. Stoički filozofi umanjili su važnost fizičke patnje ili nelagode, fokusirajući se umjesto toga na moralne posljedice naših postupaka. Ono što bi trebalo da nam daje loš osjećaj jeste nepravedno, nepošteno ili sebično ponašanje. Fizički bol, gubitak ili teškoća nisu ni približno tako loši kao ugrožavanje nečijeg moralnog integriteta. Moramo vjerovati da poteškoće ispituju naš karakter i moramo ih izdržati. U svojim predavanjima filozofi često raspravljaju o tome kako su fizičke nelagode i vanjski izazovi sekundarni u odnosu na vrlinu. Ono što se za njih čini zaista lošim je neuspjeh moralnog karaktera. Treća stvar za izbjeći je ono što vam daje loš osjećaj. Prečesto pričanje vodi ka izgovaranju stvari koje je bolje ostaviti neizrečene. Ono može dovesti do ogovaranja, grešaka u prosuđivanju i gubljenja vremena koje bi se bolje moglo potrošiti na značajnije aktivnosti. Previše pričanja često je odraz taštine i arogancije i ta prava mudrost leži u odmjerenom, promišljenom govoru. Seneka je pozvao svoje sljedbenike da govore samo kada je to potrebno i da se više fokusiraju na akciju nego na riječi. Markus također često razmišlja o potrebi za akcijom, a ne o pretjeranoj diskusiji. Pozvao je ljude da se usred srede na svoja djela radije nego na riječi i da izbjegavaju da budu upleteni u besplodne rasprave ili besposleno brbljanje. Četvrta stvar za izbjeći je previše priče. Epiktet je vjerovao da je prigovaranje znak fokusiranja na stvari koje su van naše kontrole, što dovodi do nepotrebne nevolje. Umjesto toga, trebali bismo mirno prihvatiti vanjske događaje i fokusirati se samo na ono što je u našoj moći, naše misli, akcije i reakcije. Umjesto da se žalimo na teškoće, trebali bismo ih gledati kao priliku za vježbanje strpljenja, hrabrosti i otpornosti. Prigovaranje odražava nezadovoljstvo prirodnim životnim izazovima koji su neophodni za izgradnju karaktera. To slabi našu otpornost i pokazuje nedostatak filozofskog uvida. On je vjerovao da je prigovaranje znak slabosti i samosažaljenja. Učio je da se umjesto da se žalimo, trebamo fokusirati na dostojanstveno podnošenje poteškoća i korištenje izazova kao mogućnosti za rast. Peta stvar za izbjeći je žaljenje. Marko Aurelije je vjerovao da je život potrošen na trivialnosti, život izgubljen jer zanemaruje višu svrhu življenja u skladu s razumom i prirodom.
Podsticao je da se fokusiramo na ono što je zaista važno, da živimo smisleno i ispunjavamo svoje dužnosti. Naglasio je da je vrijeme prolazno i da ga ne smijemo trošiti na stvari koje ne doprinose poboljšanju našeg karaktera. On je smatrao da su ometanja poput besposlenih ogovaranja, uzaludne potrage i pretjerane zabave štetna, jer nas odvlače od praktikovanja vrlina. Stalno se podsjećao da je život kratak, a trošenje na trivialnosti nas sprječava da postanemo najbolja verzija sebe. Šest stvar za izbjeći je trošenje života na trivialne stvari.